Kornelija Kvesić, rođena 1963. godine. Košarkaška olimpijka koja je karijeru košarkašice počela s 12 godina u košarkaškom klubu Rade Končar Slavonski Brod i s kojim je bila juniorska prvakinja Hrvatske i druga u bivšoj državi Jugoslaviji 1977. Kao kadetkinja i juniorka bila je u seniorskom sastavu Končara koji je tada bio savezni A2 ligaš. Poslije srednje škole igrala je i dalje za matični klub sve do svoje 21. godine, kada je kao najbolja mlada igračica tadašnje Jugoslavije prešla u sarajevski košarkaški klub Bosna, na što je velik utjecaj imao obožavani košarkaš Mirza Delibašić. Nakon jedne sezone, 1985. godine, vratila se u Hrvatsku u LMS Šibenik, tada novog prvoligaša s kojim je osvojila velike trofeje. Kup Jugoslavije 1986., 1990. i posljednje u bivšoj Jugoslaviji 1991. godine. Dalje je igrala u izraelskom Apoel Tel Avivu, ponovno u Šibeniku, zatim u Belgiji, pa u Turskoj te na koncu u Luksemburgu 2000. gdje je okončala igračku karijeru. Ova hrvatska reprezentativka za reprezentaciju bivše države Jugoslavije odigrala je 170 utakmica. Svoj dugogodišnji rad usmjerava promicanju vrijednosti sporta, uključivanju što više žena i mladih u sportske aktivnosti, te brojnim projektima pokušava poboljšati i unaprijediti uvjete za bavljenje sportom. Na Slavonsko-brodskoj aleji sportskih velikana, središnjem gradskom korzu, s ponosom je postavljena brončana spomen ploča s njezinim imenom. Iskazujući zahvalnost vrhunskoj sportašici, olimpijki za dosadašnja sportska postignuća, nepobitnu povezanost i ljubav, te izuzetan doprinos u promicanju košarke i vrijednosti sportskih aktivnosti, kojim ostavlja neizbrisiv trag na mlade generacije, na ponos grada i građana Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Štit Berislavića.